Veliki pozdrav svim zaljubljenicima u nogomet ili futbal, kako tko voli govoriti. Dobrodošli na jednu stranicu koja će vas zaista učiniti, što se kaže, sretnima, uzbuđenima i sve ono što vas zapravo čini kad idete gledati nogomet ili vaš omiljenu ekipu ili omiljenog igrača ili u principu bilo što. E, dobrodošli na nogometni aspekt. Ovdje ćemo, kao što ste mogli vidjeti u našem uvodnom e, statusu objavi kako tko voli govoriti, Ovdje ćemo govoriti zapravo o puno stvari koje se tiču baš nogometa, striktno nogometa, znači jer rezultate, e, transfere i sve ostalo možete pronaći bilo gdje drugo. Ovdje ćete e, učiti neke stvari koje, vjerujem da niste ni znali da postoje, neki možda već znaju da te stvari postoje, ali žele vidjeti neko drugo mišljenje. Od njih naravno očekujemo punu aktivnost, kao i od svih vas zapravo očekujemo punu aktivnost, puno komentara, puno mišljenja, jer ovdje smo svi kako bi učili. Ja sam netko tko o nogometu reći ću ne znam, zato što želim još više naučiti, smatram da mogu naučiti mnogo više nego što znam do sada i svatko tko želi zapravo na taj način sudjelovati u nogometu e, zna o čemu govorim. Nikada nije dosta ono znanje ili dostatno ono znanje koje trenutno imate, uvijek se morate usavršavati kako bi znali što više o stvarima koje vas zanimaju ili koje želite naučiti. E, Priča je vrlo jednostavna, neću vas puno daviti s uvodom, ovdje ste došli pogledati što se kaže vrstu neke edukacije gdje ćete imen iznijeti vaše mišljenje, ja ću iznijeti naravno prvo svoje i onda ćete vi iskomentirati sve ono što e, imate za reći i naravno dodati u vidu taktike 4.3.3. Znači ovdje se dotičemo one sekcije na stranici edukacije gdje ćemo govoriti o e, sustavu 4.3.3. Zašto? Zato što je u principu to sustav koje manje više, e, najviše zanima apsolutno sve u nogometu, žele znati zašto je to tako i moje, moje neko mišljenje da je najbolje da krenemo sa te znači, neke generalne općenite priče 4.3.3 jer vjerujem da dosta vas poznajete već što se kaže, način igranja nogometa, pa je onda bolje da krenemo iz tog nekog generalnog pogleda prema tim nekim nižim sekcijama, odnosno zašto ovaj ljevi bek mora igrati na način na koji igra, kakve karakteristike mora imati i koje su njegove naravno zadaće. E, neću, kažem, previše duljiti s tim, e, Došli ste na epizodu, e, prva epizoda na nogometnom aspektu uopće, ali prva epizoda u video edukacije pod sekcijom taktika, sustav igranja 4-3-3 i bacamo se odmah na posao. I ekipa evo nas nazad kako smo najavili vrijeme za predstavljanje sustava, znači igranja 4-3. E, vjerujem da će vas dosta e, imati pitanja zašto se to smatra i najuspješnijim sustavom. Pa evo nadam se da ćete sa ovim ajmo reći nekim e, manjim pa videom dobiti sustav igre nešto bliže sebi i tako moći što se kaže jasno odlučiti da li ste za njega ili niste. Bacamo se na posao. Kao što vidite ovdje vidite kompletan kompletan grafički prikaz kako to izgleda iz te neke ptičije perspektive na određeni način, najmjero reći tlocrt. Imamo vratara, imamo dva centralna braniča, imamo lijevog i desnog beka, odnosno bočnog obrambenog igrača. Imamo šesticu, takozvanu standardnu onu šesticu defenzivnog veznog destruktora, ali u ovom slučaju taj destruktor ne može biti samo destruktor, taj igrač mora znati jako dobro baratati s loptom, a o tom ćemo nešto kasnije u videu. E, nadalje imamo znači, broj 10 i broj 7, doduše program je tako to postavio, nemojte gledati toliko na brojke, više i govorim čisto da znate o kojim kuglicama, odnosno igračima pričam, e, to su centralni vezni igrači, znači ne centralni ofenzivni igrači, e, odnosno ono sam što se, što znamo reći, jeli, nego baš centralni vezni igrači. To su igrači koji igraju u oba smjera, igrači koji moraju biti jako dobri s loptom u nogama, moraju jako dobro čitati prostor, moraju znati e, gdje stoji njihov suigrač na drugoj strani, gdje kuda se kreće, moraju biti nevjerojatno kognitivno jak, jer moraju, moraju imati jako dobre i visoko razvijene kognitivne sposobnosti i nakon tog dolazimo do ovog centralnog trojica, tog jednog napadača koji nije baš klasična devet, nego više onako igrač koji zna igrati i s loptom, koji nije samo igrač koji će čekati loptu u 16 tercu i zabijati golove, nego igrač koji sudjelo u igri, koji se nadopunjava, pa čak i mijenja mjesto sa veznim igračima, ali i sa krilnim. Te naravno dva krilna igrača koja su isto tako jako dobra, ali kod njih ćemo naglasiti da moraju biti izuzetno brza. Tako da evo, to je neki brzi ovako pregled e, sustava 4-3-3 i sada se bacamo na nešto malo e, veće detalje. Evo ga. Znači ovo je sljedeća slika koja nam zorno prikazuje donji dio terena. Zašto sam to odlučio ovako napraviti? Čisto da shvatite cijelu priču i poantu na koji način radi, odnosno dijeluje taj sustav 4-3-3. Namjero sam odvojio baš ova, ovih pet igrača, odnosno šest ako računamo vratara, da bi, da bi lakše razumili cijelu priču. Imamo, znači, kako smo rekli, dva centralna braniča. I jedan i drugi centralni branič moraju biti igrači koji su izuzetno dobri u vidu motoričkih sposobnosti i same znači, kognitivne priče, odnosno nogometnog intelekta. Tu ne mislim baš na prirodnu inteligenciju, jer znanost i nauka je pokazala da se to više tako ne gleda. Znači nije pitanje koliko je igrač inteligenta, nego koliko je kognitivno dobar u vidu za nogomet, znači po tim nekim drugim parametrima. Naravno, tu se usrstava i inteligencija, ali isto tako i neke druge psihološke osobine. Kada govorimo o tehničkoj perspektivi, jedan i drugi igrač moraju biti jako dobri u čitanju prostora, jako dobri u predaji lopte, naravno i primanju od strane vratara, jer kada igrate u sustavu 4-3-3, obično ova, ovi, ova četiri, odnosno šest igrača iznose loptu i zato oni moraju biti na jednoj velikoj velikoj razini što se tiče same tehničke atribucije igrača. Isto tako e, naglasio bih da ne mora to biti striktno takav način izvršen lopte, ali evo, priča je e, o tom ćemo isto tako govoriti kasnije, ali priča se svodi na to da moraju biti jako dobri, moraju biti što se kaže ono, na ti s loptom. E, trica i dvojka, znači kad govorimo o Bekovskim igračima, e, oni će biti u ovom slučaju igrači da vam ih malo približim nešto kao Dani Alves ili Dani Carvajal e, ili Kyle Walker e, dok s druge strane nešto kao Marcelo, Jordi Alba igrači koji su kažem baš na taj način obilježili e, pa reći ću i svoju cijelu karijeru. Šestica, šestica mora biti u vidu igrača Turea, mora biti u vidu igrača Tonija Krosa, mora biti u vidu igrača Serhija Busquetsa, njega ću uzeti baš kao e, modelni ogledni primjerak. Tako da evo, e, to je znači priča donjih igrača gdje naglašavamo, gdje sam do, doslovce naveo znači kakvih igrači moraju biti. Što se tiče vratara, Vrh bi bio Ederson u vidu igranja nogom, pa čak i Alisson, ali svakako znači mora biti vratar koji je jako dobar u, u igri s loptom, u, znači s loptom kada mu je lopta u njegovim nogama, te naravno četvrtica i petica kada govorimo o stoperima, njih sam već spomenuo, pa ćemo reći evo recimo Sergio Ramos, e, Ajme Rick Laporte, Gerard Piqué, to su ajme reći neki ogledni primjeri stopera koji su idealni za ovu, e, za ovu formaciju, ali o tom ćemo nešto poslije. I sada ovdje vidite taj drugi, taj gornji dio e, postave, vidite jasno, znači ta dva centralna vezna igrača, desetku i sedmicu e, oni su isto tako nevjerojatno e, kvalitetni u igri s loptom, pa čak i u igri bez lopte, jako dobro čitaju prostor jako se dobro nadopunjavaju, uvijek su tamo e, gdje ima najviše prostora, uvijek su slobodni, možete ih uvijek pronaći s loptom, oni uvijek imaju rješenje više, ne mogu izgubiti loptu, to su neke, ajmo reći, odlike tih igrača i vraćamo se znači na još e, ova tri u napadu, 11 i osmica, to prije svega moraju biti igrači koji izuzetno dobro čitaju situaciju, znači i prostor, ali i situaciju, koji imaju nevjerojatan osjećaj za tajming, odnosno za utrčavanje u prostor u pravom vremenu, te moraju biti izuzetno jako, jako, jako dobri u vidu svoje, eh, ajmo reći, agilnosti i ubrzanja i eksplozivnosti. To su, ajmo reći, neke stvari koje ih moraju krasiti da bi uopće mogli igrati na tim pozicijama eh, u vidu tih nekih baš karakteristika samih igrača. Te naravno devetka, kao što smo rekli, mora biti igrač koji je u stanju mijenjati svoju poziciju i sa osmicom, i sa jedaneskom, i sa desetkom, i sa sedmicom, čisto da bolje shvatite govorim moje brojeve jer nisu baš brojevi posluženi onako kako bi trebali i biti. Nećemo previše gubiti vremena na ovom znači samom predstavljanju, više da shvatimo kako će to, o što se kaže, kako će sustav sam funkcionirati, krenut ćemo dalje s videom, ali evo priča ovdje znači imamo vratara i obranu u 3D nekom modelu, imamo tu veznu liniju sa obranom i napadačku liniju, vidite to su lijepo označeni sa linijama kako bi bolje razumijeli tko gdje igra i vam to znači izgleda baš na ovaj način ovdje. Da bi bolje shvatili cijelu priču i način na koji će u principu sve to izgledati u tom nekom vidu e, razvoja igre, krenut ćemo znači, sa fazom obrane i sa fazom napada u nekoliko situacija, tako da kao što možete vidjeti, naša ekipa je ova bijelo-plava, tako da lopta se evo nalazi kod protivničkog ratara ovog crveno, e, crveno crnog, Milan protiv ne znam, nija možda Lacija ali e, idemo se vratiti baš na priču e, koja nam je ovdje potrebna. E, ovo je čisti primjer kako recimo izgleda sustav 4 3 na terenu iz te neke ptičije perspektive, iz tog nekog tlocrta u vidu tog 2D-a, jel? E, što se tiče znači same, samog izgleda na terenu. 4 3 protiv 4 4 e, Tu već možda možete uvidjeti sami neke prednosti i što se kaže mane e, određenog sustava 4 4 gdje je recimo 4-3-3 puno bolja priča u odnosu na sustav 4 4 2. Kao što možete vidjeti, obrambeno svatko igra 1 na 1, u vezi imamo numeričku prednost i što se tiče nekog visokog presinga, sa ova tri igrača činimo puno, puno veći i bolji presing u, u odnosu znači, na 4, 4 u samom iznošenju lopte, tako da evo idemo se baciti dalje na neke oglednije primjere. U ovom dijelu možete jasno vidjeti kako to izgleda kada protivnička ekipa pokušava iznijeti loptu u vidu visokog presinga znači ovo je najbolji primjerak apsolutno svega zašto to želim naglasiti želim naglasiti što točno vidite u vidu kada vratar odigrava igraču s brojem 5, znači govorimo o crveno-crnima, jasno se vidi kako odmah ima pritisak od strane igrača sa brojem 11, sa brojem 10, sa brojem 9, koji će zatvoriti, znači broj 11 će izvršiti pressing na igrača s brojem 5, te će sa svojim kretanjem zatvoriti mogućnost dodavanja igraču sa brojem 2. Znači od strane broj 5 prema broju 2 zatvorit ćemo mogućnost dodavanja sa svojim kretanjem. Tim je naravno broj 5 ako ne želi izbiti loptu na pamet ili izbaciti van igre. Primoran je vratiti vrataru i nakon toga slijedi ta harmonično preslagivanje gdje će apsolutno svaki idući igrač pratiti o istu šemu kao broj 11. Ili će zatvoriti leđima točnije sa svojim kretanjem, taj, taj passing lane, rekli bi Englezi, odnosno potencijal, potencijalnu mogućnost dodavanja odnosno jedan kanal prema kanal odavanja prema igraču i time će onemogućiti protivničkoj ekipi da iznese loptu van. Vidjeli smo kako je broj 5 vratio opet vrataru loptu, on je okrenuo tu loptu nazad četvorci, odmah vidimo osmica kako izlazi jako visoko, devetka na njega vrši pressing, ali već u, u ovom slučaju je i na samom vrataru, tako da je broj 4 u prilično nepovoljnoj situaciji, zato što ne može dodati igraču sa brojem 3, ako doda igraču sa brojem 6, tu će ga već prisnuti igrač sa brojem 7. I e, ne može prebaciti igrača, e, ne može prebaciti loptu do igrača s brojem e, 11 ili 8. Zato što ako prebaci loptu do igrača sa brojem 11 će ga već prisnuti igrač sa, broj, sa brojem 6 sa brojem 10 i sa brojem 7, a ako pokuša prebaciti igrača do e, loptu do igrača s brojem 8, onda će imati s tim velikih problema jer tu je već deset kako se nalazi ispred njega i s tim je što se kaže i sam začetak te akcije u velikom velikom problemu. Ako pogledate na padačku liniju. Oni moraju biti široko jer realno kada govorimo o iznošenju lopte uvijek morate svoje, ajmo reći, ofenzivnije igrače postavljati što šire, što više kako ne bi navukli veliki broj igrača na svoju polovinu s čime će omogućiti nešto lakši protok lopte, ali sad vidimo zašto je u principu taj 4-3-3 sustav kojeg se koristi u tom nekom totalnom nogometu, u tom nekom visokom presingu jer visoki presing iz moje neke osobne perspektive, vi me naravno demantirajte ako mislite da sam u krivu, znači gore igramo zgusnuto i pokušavamo pricnuti igrača s loptom zatvarajući mu opcije dodavanja. Naravno, s tim da mu uzmemo loptu. I, e, a igrači će u zadnjoj liniji pokriti sve one, ajmo reći, šupljine koje se javljaju e, kod presinga tih igrača gore. Znači, tipa ne znam, da sad igrač s brojem 4 pokuša odigrati loptu igraču s brojem 10, tu već mora biti igrač s brojem 3. Znači, ako pokuša odigrati igraču sa brojem 9. tu već mora biti igrač sa brojem 5, naravno 4 kao što se kaže opcija korekcije i naravno s druge strane igrač s brojem 7, ako njemu pokuša odigrati loptu ovdje dolje vidite na dnu ekrana, onda će naravno tu morati biti igrač sa brojem 2. Šematski prikaz tog svega izgleda točno ovako, znači kada je lopta kod vratara, točno se vidi gdje svaki igrač stoji i koja mu je zadaća. Znači, ako vratar, znači u ovom trenutku vratar ne može odigrati loptu niti jednom igraču bez neke vrste pressinga i bez da ga tjera u određenu dozu, što se kaže, neugodnosti i e, poteškoća iznošenja lopte. Ako ta lopta ode na stranu do petice, kao što smo pričali, 11. će krenuti, ali će imati veliki opres prema igraču s brojem 2, a ako ode na drugu stranu ka broju 4, onda će ga napasti osnica koja će imati veliki oprez da lopta ne dođe do igrača s brojem 3. Devetka će naravno pokušati napasti vratara te svojim leđima zatvoriti mogućnost dodavanja igraču sa brojem 8 ili 6. Ako ta lopta slučajno prođe kao korekcija, odnosno pokušaj korekcije ispravka uzimanja lopte nazad u posjed, to će pokušati napraviti igrač sa brojem 10, odnosno sa brojem 7. to bi bila gornja polovina tih igrača, E sada kad pogledam ovu donju polovinu da vidite čisto kako to izgleda i sa druge strane, ova slika možete što se kaže u glavi nekako zamisliti kako se nadograđuje na onu prethodnu. E, krilni igrači 7 i 10 čuvani su 1 na 1 u igri 1 na 1 sa 2 sa, broj, sa igračem broj 2 i sa igračem brojem 3. E, njihov napadač je markiran ovog puta od strane defensivnog veznog koji može stajati iza njega kada je lopta u posjedu protivničkog vratara, odnosno kada se preseli lopta e, u posjed nekog braniča preporuka je da taj defenzivni vezni izađe ispred tog napadača a onda će njega uzeti igra ili igra sa brojem 4 ili sa brojem 5 u ovisnosti kretanja ostala dva igrača. Ovdje je obavezno e, za napomenuti da zadnja linija, znači obrambena zadnja linija ne računajući vratara i prva linija e, maksimalno, čak neki govore da i to puno, ali iz moje perspektive maksimalno mogu biti razmaknute nekih 30 metara. Znači 30 metara ne više, ako je više, gubite homogenost, gubite kompaktnost, gubite čvrstoću i ne možete to raditi na pravi način. Kad govorimo o vrataru, vratar mora pratiti situaciju i dok god je ta lopta u prvoj trećini, on ne smije biti u 16 tercu, mora biti višlje zbog opasnosti te duge lopte, jer kao što znate, najbolje je kontrirati sa nekim dobrim, dugim, dijagonalnim loptama ovakav visoki pressing i zbog toga vratar mora uvijek biti na oprezu radi lakšeg pregleda. Evo još jednom iz što se kaže zraka kako to izgleda točno na terenu. S tim da kažem naglasio bih da kada čim vratar odigra loptu petici ili četvorki, odmah bi šestica trebala izaći nešto višnje. Ako bi slučajno protivnička ekipa i uspjela nekako što se kaže anulirati taj protivnički pressing, onda jasno ovdje možemo vidjeti kako to izgleda kada se postave igrači ne iza skroz u obrani nego kako to izgleda u nekom vidu reći ću pa obrambenog bedema u drugoj trećini. No opet sad tu govorimo o nekim drugim terminima koji ćemo se dotaknuti, doduše u ovom videu jer o tom bi zaista mogli jako puno pričati. Dotaknut ćemo se u nekim od narednih epizoda te ćemo doći do te linije gdje točno postavljate obranu kako i na koji način. Znači jasno je kako nikada ne treba bježati kada igrate sa ovakvim igračima u krilo golmana. Uvijek morate igrati što se kaže da osvojite loptu u te neke dvije, tri pa čak možda i 4 sekunde nazad u svoj posjed i da onda naravno to se potvrde sa par točnih i stabilnih dodavanja. U ovom slučaju možemo vidjeti kako je se obrana povukla iza, možemo vidjeti kako je broj 2, znači sad obratite pozornost na uh, ovu ekipu koju govorimo, to su bijelo-plavi. Broj 2 kao bek je postao stoper, jedan od tri stopera, petica standardno stoper, četvorka standardno stoper, trica je izašla sačuvati veznog igrača. Znači trica, vidite ovo gore igrača, on je odlučio sačuvati veznog igrača. E, odlučio. To je, znači, da me krivo ne sjetite, znači to je priča u kojoj se to mora odviti. Znači, s druge strane da je se desila obrnuta stvar, da je sedmica ušla nešto više unutra, tada bi trica igrala stopera sa četvorkom i peticom, a dvica bi se izašla nešto više na jer ovdje govorimo o harmoničnosti, o homogenosti, znači o toj nekoj priči, e, sinkroniziranosti ekipe, koja točno zna u kojem trenutku se mora i gdje kretati. E, jedaneska i e, osmica, znači naše ekipe, bijelo-plavih, oni će sačuvati krilne igrače. Ako je, znači, lopta na, na onoj tamo strani, jasno da će biti e, markiran bliže, znači nešto bliže nego što će osnica čuvati svoju tricu. I e, kada bi se stvar promijela na ovu stranu, onda bi naravno osnica bila blizu trice, a 11-ka bi sužavala prostor. Jer, u principu, kad god igrate obranu iz kojom god da to postav odnosno sustavom su činite, morate gledati da e, ostavljate, u principu, ako već morate ostaviti prostor, da ga ostavljate po stranama. Ako već morate, znači to baš naglašavam, ako već morate, jer nikada igrača nikada po nikom smjeru ne smijete ga tjerati bliže golu. Znači, uvijek ga morate tjerati od gola, tjerati ga na aut liniju, tjerati ga u korner, nikada ga ne smijete sa svojim kretanjem tjerati prema golu, jer naravno s tim riskirate da primite pogodak. Čisto da se osvrnemo i na ostale igrače, šestica i sedmica to su standardni vezni igrači, odnosno šestica je defenzivni vezni, sedmica je centralni vezni, oni će odigrati tu ulogu nekog zonalnog markiranja i svojih dionica gdje moraju pokriti taj prazan prostor, devetka i desetka u ovom slučaju napadač i vezni, znači sad ovdje naglašam centralni vezni i napadač će napraviti taj neki presing na braniče, odnosno na, te, na tog nekog veznog igrača, osmica u ovom slučaju kod strane protivnika. A kada već govorimo o toj nekoj e, liniji povlačenja, nikako ne smijemo ići, opet kažem, preduboko. Ovo je priča gdje možete jasno vidjeti kako bi trebala izgledati taj sustav branjenja kod sustava 4-3-3. E, vidimo da se šestica vratila među stopere kako bi donijela toj nekoj čvrstoći i suzila prostor na padaču. E, jasno je kako je se povukao još jedan igrač u veznu liniju, e, odnosno krilni igrači su se spustili nešto više, sužili su, suzili su prostor, kao što možete vidjeti na ovoj tu slici. E, znači, što gušće, što onda stabilnije odigrati, imamo naravno tu devetku koja će uvijek pokušati čuvati, odnosno probati ugrabiti možda neko loše dodavanje ili e, dekoncentraciju određenog igrača koji prima loptu ili ima loptu, te pokušati uzeti nazad, dok će osmica i jedaneska u vidu krilnih igrača uvijek ostati pripravni ili za istrčati kontru ili zaduplirati bokove u u ovom smislu, znači dvicu i tricu u vidu protivničkih igrača, zajedno sa, svojim, sa, sa svojom dvicom i tricom u vidu svojih, e, znači su igrača. To bi bilo to ako govorimo o nekoj fazi obrane. E, koja je u principu puno kompleksna nego sama faza napada ovdje nažalost nećemo govoriti o nekim stvarima koje bi se još trebale reći ali one smatram da one spadaju u neku vrstu, u drugu vrstu priče i ovdje govorimo što se kaže generalno a kada se uhvatimo nekog detaljnijeg analiziranja pa možda i neke utakmice onda ćemo nešto više govoriti o ovom sustavu jer vjerujem da se on još neće što se kaže baciti van iz korištenja e, ovdje vidimo sliku iznošenja lopte sad Točno vidite kako stoje centralni braniči, znači četvorka i petica u odnosu na vratara, gdje puštaju veznim igračima da budu u srcu, u srcu znači igre gdje oni mogu baratati loptom, primiti loptu. Znači što želimo ovdje naglasiti? Želimo ovdje naglasiti kako je jako bitno da desetka, šestica i sedmica kod naše ekipe, govorimo o defenzivnom veznom i centralnim veznim igračima, su jako dobri s loptom. Sad ćete vidjeti zašto i na koji način se lopta iznosi. Znači jako je bitno da i jedan i drugi i treći igrač imaju jako dobar pregled igre, da jako dobro znaju što trebaju napraviti jer u principu ovdje se radi sve šablonski i ako ne postoji jedna solucija mora postojati druga, odnosno treća, jer uvijek imate soluciju, nikad ne smijete ostati bez rješenja. Ovo je sada znači primjer kada je vratar odigrao loptu centralnom braniču. Jako bitno je ovdje za naglasiti širinu. Znači, vidjeli ste kako to izgleda kada loptu iznosi e, ekipa koja igra u sustavu 4-4-2. Sada vidite koliko je ovdje puno više i prostranije što se tiče samog prostora i mogućnosti koje igrači imaju. Golman je odigrao loptu igraču s brojem 5 i odmah mu je prišao, vidite malu liniju, odmah mu je prišao. Svi ostali, ali, apsolutno svi ostali, zadržavaju svoju poziciju. Zada, znači, bit je širine i jedino tako se može igrati iznošenje lopte na kvalitetan način. Zašto to govorim? Zato što kao trener mlađih uzrasta, već sada pokušavam svojim igračima instalirati u glavu jednu jasnu priču koju će vam, vam vjerojatno potvrditi svaki drugi trener, jer ja to nisam izmislio, da pače to sam pokupio od jednog trenera koji je zaista fantastičan i koji mi se jako sviđa, o njem ću isto tako pričati nešto kasnije u nekim drugim epizodama, ali uglavnom on je rekao da je prostor vrijeme, a vrijeme je kvaliteta. Šta to znači? Znači da ako imate prostora, onda imate vremena nešto napraviti na pravi način, a ako imate vremena nešto napraviti na pravi način, onda će to svakako izgledati kvalitetno. Ovo je sada slika gdje ćemo nakon, što se kaže, poslije ove slike ćemo pokazati baš kako je to izgledalo u vidu neke animacije, ali prije nego što bilo šta ovdje i e, prikažemo na taj način, želim vam reći da pogledate krilne igrače, odnosno osmicu i jedanesku. Oni zadržavaju svoj dio prostora, znači svoju poziciju. Ne kreću se nikud, ostaje tu gdje jesu. Čak vidite i tricu, znači naše ekipe bijeloplave, kako stoji široko i kreće prema gore u vidu otvaranja prostora. Sad već vidite kako se tu, što se kaže, slaže situacija 2 na 2, 2 na 1 i točno vidite kako i dalje zadržavaju tu širinu. Vidite kako odmah i vratar izlazi van. Moraju svi raditi kao jedan, znači da komunikacija između igrača mora biti na najvišoj mogućoj razini. A sada nam slijedi animacija kako to sve izgleda. I evo nam i sada animacije, vidimo točno kako je lopta krenula od vratara preko centralnog braniča, pa nakon toga defenzivnog veznog koji je odradio akciju sa bočnim igračem, ponovit ćemo to još jednom, znači vidimo jasno kako vratar igra Braniću, Branić veznom igraču, on Bekovskom koji radi kombinaciju sa krilnim, odnosno ispričavam se ne sa krilnim nego sa veznim, koji mu je odložio loptu i naravno on ima dugu loptu u vidu neke brze, brze, brze akcije gdje taj baš krilni igrač za kojeg smo govorili, da mora ostati široko, gdje smo na početku samom rekli, da on mora biti jako brz, jako eksplozivan, da uvijek može nadmudriti i natrčati između ostalog svojeg igrača, te naravno sada je ostao u situaciji 1 na 1 ili 2 na 1 sa svojim igračem, s peticom ili s devet, znači u, u suradnji s devetkom ili će ići sam na golmana, to će opet ovisiti o, o, drugoj ekipi, ali priča je vrlo jednostavna, znači sve se svodi na, na, na upravo ovaj način igranja, brzo, protočno i tako dalje i tako dalje. Da je slučajno protivnička ekipa igrala u nekom drugom sustavu ili da je u principu igrala u sustavu 4-4-2 da je odlučila na neki drugi način zatvoriti ovog igrača, onda bi svakako igrač sa brojem 2, odnosno bekovski igrač ili odigrao nazad povratno braniča, koji bi okrenuo to na drugu stranu preko vratara do četvorke i onda bi u principu pokušala se napraviti ista ili neka drugačija akcija. Kažem, ja sam ovdje prikazao samo jednu od velikih mogućnosti o kojima ćemo pričati u nekim drugim epizodama koji će spadati u onu sekciju kutak za trenere i igrače, tako da evo, ne možemo vam otkriti ovdje sve jer ovdje se striktno radi o, znači, sustavu igranja nekim primjerima, jer, kažem, krenut ćemo sa neke generalne točke prema nekim manjim, odnosno detaljnim točkama, pa ćete onda na kraju dobiti nešto, vjerujem, i puno jasniju sliku. I, u globalu, to bi bilo to. Znači, priča je se svela na to da je ova formacija, ovaj sustav igranja, usudio bi se reći, puno infer, točnije superiorni, odnosno 4-4-2 je puno inferiorni sustav u 4-3-3 zato što imate numeričku prednost i u vidu veznih igrača, imate numeričku prednost i u vidu visokog presinga i imate naravno širinu u odnosu na taj sustav 4-4-2 gdje ste onda u mogućnosti lakše iznositi loptu. Nećemo, kažem, previše ulaziti u neke detalje zašto i kako je bolje igrati, zašto na desnu stranu protiv koje ekipe na lijevu stranu ili da li je bolje odirati loptu krilnom ili veznom igraču ovo je bio čisto primjer jedne stvari a vjerujte mi kroz sve što vam donosimo vidjet ćete hrpu ostalih stvari, ovo je tek početak i evo, nadamo se da ste uživali u videu, a mi se vidimo vrlo uskoro, ostajte mi zdravo i što da vam kažem, očekuju vas još puno uzbuđenja na nogometnom aspektu, svakako ostavite svoj komentar i naravno pretplatite se na naš YouTube kanal, mora vas i na to pozvati, tek počinjemo s radom, pa evo, ako mislite da je ovo bilo nešto pametno, slobodno se osjećajte, s o, točnije slobodno se osjećajte i podijeliti ovaj video i naravno pokušati što se kaže, kaže iskomentirajte da li bi vi to napravili na ovaj način, da li postoji još koja druga solucija, a mi ćemo naravno sve prokomentirati s vama. Do idućeg gledanja, sretno!